imate? Ja sam ti vaš stav o slanju helikoptera u Ukrajinu, ovdje danas je državni tajnik koji je izaslanik. Tri puta sam to govorio, već ne mogu više pojasniti, se ne mogu biti jasniji, nemam tu dar govora. Nemam toliki dar govora, a činjenica sam nema, što nije jasno. Jeste li razgovarali s državnim tajnikom, gospodinom Prvom, koji je izaslanik ministra obrane? Ne, s njegovom strinom sam razgovarao. Dakle, nam je ideja da ja razgovaram s državnim tajnikom. Ja to mogu razgovarati s premijerom, samo s premijerom. A s obzirom da nije zainteresiran za tu vrstu razgovora, trebao bi biti. A u stvari i ne mora biti, jer tu odluku vlada može donijeti bez mene. Dapače, nedavno je donijela jednu takvu. Uopće su se zaboravili tražiti moje mišljenje, što je nekakva sitna formalnost u proceduri, obično mišljenje. Dakle, ne suglasnost mišljenje. Ja ne želim davati mišljenje s kojim će neko brisati pot. Donesite to, tu odluku bez mog mišljenja. Jer to nije zapovjedanje vojskom, to je raspolaganje imovine. Gdje vlada može što hoće, može kompletnu vojnu imovinu prodat, ali po ustavu ja odgovaram za obranu zemlje. To je jako zanimljiva situacija. Međutim, ja nemam tu ovlast. Prema tome, uzmite, radite što hoćete, poklonite sve, poklonite par miliona vrijednosti robe, bez obećanja kako će nam to biti kompenzirano. Šta da kažem? Mislim, to sam sve rekao, dakle ne mogu biti jasniji. A o tome mogu razgovarati samo s predsjednikom vlade, kao i o nekim drugim temama. On pošalje svog komandanta Savu Grlića Radmana u Brisel da preuzme sve moguće obaveze ovog svijeta. I onda bi ja trebao napisati suglasan ili zapovjed. To ne dolazi u obzir. Jedino da je baš Hrvatska ugrožena, mogu bi preći preko toga. Ovako. To je, kako da kažem, najgora vrsta prostitucije ustavna. Baš prostitucija ustavna. Jer za to nije nadležan Radman ni Plenković nego ja. Čovjek ode je dao običanje. A druge države, polako. Dakle, ima država koja će sigurno biti za, ali nisu se odmah istrčale kao u zadnjem budalu. Nego su rekli, da, načelno vidjet ćemo šta možemo da se dogovore. A Radman odgovara za dva. I to je napravio po nečijem napadu. I to je jako loše, to je protuustavno. Posljedica, nema odluka. To nije prvi puta, dakle, to stalno radi. To nije prvi puta da ministri idu u Brisel i da preuzimaju obaveze za kojih ne stoji dogovor sa mnom. Jer realizacija toga može biti samo u dogovoru s predsjednikom. Tako piše u Ustavu, to se već 20-30 godina prakticira. 20 sigurno, nakon 2 godine. Ja samo mogu to ponoviti.